Kad se Gregor Samsa jednog jutra probudio iz nemirnih snova, primijetio da se u krevetu pretvorio u golemog kukca. 24. rujna 1912. Franz Kafka počeo je čitati prijateljima svoju netom završenu pripovjetku. Prvi je put čitao glasno u njemačkom originalu, jer praški Židov Kafka pisao isključivo na njemačkom jeziku. Riječ je ne samo o jednom od njegovih najpoznatijih dijela, svjetskom klasiku, nego i o jednom od rijetkih koje je dao objaviti. Bilo je to već u ratno doba 1915. Kukac u kojeg se pretvorio trgovački putnik Gregor Samsa ima zloslutan prizvuk odvratnosti. On je gamat, žohar, nešto što izaziva odvratnost i želju da se zgazi. Ungeziefer je riječ koju će 20 godina poslije nacisti upotrebljavati za Židove, društveni otpad od kojeg država diže ruke. U jednostavnoj i kronološki ispričanoj radnji čitatelj je uvučen u lažni svijet građanskog društva, licemjerja, prezira prema svemu drukčijem i neprilagođenom sterilnim normama. Sve to prikazuje služeći se groteskom, apsurdom i fantastikom. Gregor Samsa posao trgovačkog putnika odrađuje bezvoljno, mehanički. Ne voli ga, ali radi kako bi uzdržavao građanski život svoje obitelji. Trgovački putnik, otuđen od samoga sebe, već je dugo živio kao kukac u kojeg se napokon i fizički pretvorio. Iz toga proizlazi njegova duhovna preobrazba, iako je nitko ne vidio tijela kukca, i preobrazba obitelji koja od pasivnih parazita postaje aktivna. Izopćen i nečist naspram čiste obitelji, kao prezrena gamat, Gregor Samsa na kraju priče žrtvuje se sam. Ako se pripovjetka iščitava u političkom kontekstu, počinjeni i prezreni nemaju šanse pred političkim mehanizmima moći koji upravljaju njihovim životima.